Rođena je 1381. godine u Italiji, Rita je unatoč želji za samostanom udana za nasilnog Paola Mancinija. Svojom strpljivošću i molitvom uspjela ga je obratiti, no on je ubrzo ubijen. Kako bi spriječila sinove da osvete očevu smrt i počine smrtni grijeh, molila je Boga za njihovo spasenje. Obojica su ubrzo umrla od kuge. Nakon što je pomirila zavađene obitelji, primljena je u samostan Augustinki u Casciji. Tamo je provela 40 godina u molitvi i pokori, a kao znak suosjećanja s Kristovom patnjom, na čelu joj se pojavila rana od trna koja je krvarila sve do njezine smrti. Pred kraj života, usred zime, na njezinu je želju u snijegu čudesno procvjetala ruža, koja je postala njezin glavni simbol. Preminula je 22. svibnja 1457. godine, a njezino je tijelo do danas ostalo netaknuto. Svetom je proglašena 1900. godine, a vjernici joj se najčešće mole u bezizlaznim situacijama, kod obiteljskih problema i teških bolesti. Molitva? O, uzvišena čudotvorko, sveta Rito, svrni svoje milostive oči na me patnika i nevoljnika iz svoga svetišta u Casciji, gdje sva lijepa snivaš u miru, odakle širiš rajsku svjetlost. Ti vidiš moje jadno srce okruženo trnjem, kako krvari od boli. Ti vidiš, o slatka svetice, da u mojim očima više nema suza, jer sve su presušile. Umoran sam i obeshrabren, tako da i sama molitva umire na mojim usnama. Moram li očajavati u takvim teškim nevoljama svog života? O, dođi, budi mi na pomoć i pripomoć. Nije li tebe kršćanski narod prozvao sveticom nemogućeg, zagovornicom nevoljnika? Iskaži dakle čast svojemu imenu, isprosi za me milost koju od Boga molim. Navedi nakanu. Svi veličaju tvoju slavu, svi govore o tvojoj darežljivosti koju pružaš. Zar ću samo ja ostati razočaran jer me ti nisi slušala? Ah, ne, moli stoga, moli za me Isusa da se smiluje mojoj nevolji, da po tebi, o sveta Rito, mogu isprositi ono za čime tako gorljivo čezne moje srce. Amen.